Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, ponajprije vas pozdravljam sve ovako zajedno. Meni je posebna čast i zadovoljstvo sudjelovati danas ovdje na ovom skupu sa posebnim naslovom o homofobiji. Zahvaljujem se na tem fakultetu na pozivu. Čestitam ovom prigodnom 20. obljetnicu postojanja fakulteta, to je jedna velika obljetnica i smatram da će svojim radom, u obrazovanju, u odgoju doprinijeti ono što je ovdje posebno spominjano, to je pitanje tolerancije. Ja sam u svome radu, koji je također objavljen u ovome zborniku, pokušao prići problemu islamofobije, stajališta, sociologije, religije. Dakle, ja jesam kršćanin, jesam Hrvat, jesam rođen u Bosni i Hercegovini, živim i radim u Republici Hrvatskoj, ali ovdje ne polazim sa bilo kakvih kršćanskih stajališta, nego sa stajališta znanosti, sociologije, religije. I zato sam se želio pozabaviti ovom temom, ali na jedan malo drukčiji način nego što bi prema ovoj temi nastupali islamofil ili islamofobi. Dakle, ja prema ovoj temi nastupam kao netko koji religiju smatra društvenom tvorbom, dakle, čovjekovim stavom koji on izgrađuje u određenoj kulturi, u određenom vremenu, u određenom prostoru, na temelju svoga osobnog odnosa prema nadnaravnom, prema svetom. Dakle, ako polazimo s tog stajališta, da je jedan Bog, Allah, Jahve, vidimo da postoje samo prema tom Bogu tri različita oblika odnosa i poštovanja i klanjanja prema svemu tome. Dakle, ja, kad je u pitanju islamofobije, stoga želim reći da nije samo jedno izvorište islamofobije, nego više njih, ali ovdje su i u radu smo se pozabavili sa barem dva. Dakle, ja ne sporim odgovornost zapadnoevropskih, pa tako ni hrvatskih, ni bosansko-hercegovačkih kršćana, bez obzira na njihove konfesionalne predznake, jesu li katolici, pravoslavci ili protestanti, za nastanak, podržavanje, širenje islamofobije. Međutim, isto tako ne spori ni pravo priupitati postoji isto tako odgovornost samih muslimana za pojavljivanje i postojanje islamofobije. Dakle, moramo stvari postaviti malo različno. Ja sam zapravo u prvom svom poglavlju dao određenje što bi to mogla biti islamofobija. Dakle, smatrao sam je jednom društvenom činjenicom, nešto što postoji, što nije petrificirano, ukamenjeno, nešto što nastaje, što raste i što se širi u različitim društvenim okolnostima. I zatim sam isto tako želio kazati postojeću društvenu, povijesnu, religijsku, političku, ekonomsku situaciju vremena kada se ona pojavljuje, ukoliko uzimamo novije vrijeme, 60. godina 20. stoljeća, iako islamofobija postoji, postoji sam islam kad se pojavljuje kao religiju. Jer vidit ćemo, dakle, koji su razlozi i na koji način se do toga dolazi. Ono što sam želio i što sam ovdje analizirao jest zapravo teza o nepomirljivosti misionarskog islama kao religiju, kao isto tako što je nepomirljivost misionarskog, da te kažemo, nakade kršćanstva, dakle, religije koje su misionarske, koje žele učiniti sve narode svijeta pripadnicima te religije, one nikako ne mogu biti, da tako kažemo, prijateljske onima gdje dolaze da bi ga širili na ta područja. Jer jednostavno žele druge na bilo koji način uvjeravati i prihvaćati kao dakle, i naravno u zaključku svoga izlaganja želio sam kazati da u Europi
kao i u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, u NATO, dakle tim globalizirajućim političkim i religijskim procesima, moguće istodobno. Kako je biti moguće istodobno? I, dakle, građanin sekularne države, dakle, kako je moguće izgraditi državu Bosnu i Hercegovini kao sekularnu državu i biti u njoj musliman, biti u njoj kršćanin? Ili nije moguća sekularna država? Naravno, ja ću se prema tome sasvim jasno odrediti, dakle, potpuno jasno, da nije moguć mir u Bosni i Hercegovini sve dok bude želja, bilo sa strane kršćana, bilo sa strane i muslimana, da tu državu treba urediti prema odrednicama njihova nauka. Dakle, jedino postojanje, dakle, jedne sekularne države, u kojoj će čak do te mjere idem da govorim da treba biti laicistička, u kojemu neće biti osporena vjerska prava, dakle, biti, iskazivati, prakticirati svoju vjeru, to je moguće. Tako, dakle, posebno u više nacionalnim, više konstitucionalnim zemljama. Isto tako sam ovdje u svom radu postao, dakle, pošao od toga da je religija u svom jednome dijelu, posebno ove koje mi govorimo, i na ovom području se pojavile 90. godina, da je se mislilo da je religijsko i ono što je islamsko, katoličko, pravoslavno, nije zaboravljeno, da su svi postajući članovi Saveza komunista jednom prisilnom ateizacijom postali sekularni. Dakle, 90. godina se pojavljuje religijsko kao temeljna odrednica nacionalnog identiteta. Biti Bošnjak, ne biti musliman, nemoguće. Biti Hrvat, ne biti katolik, nemoguće. Biti Srbin, ne biti pravoslavac, također je bilo, da se kažemo, nemoguće. I zato smo se mogli uvjeriti da su u ovom ratu religije i rat bile dvije neodvojive činjenice. Istina, religije nisu započele rat. Ja kao sociolog religije, u religiji gledam nešto jako dobro, plemenito. Ali one su bile uključene, involvirane u sve to. Dakle, svaki ratnik imao svoju religiju, a svaka religija imala svoj ratnik. Religija svojim blagoslovom legitimirala njihovu pravilnu borbu za našu stvar. Ratnici su religijskim znakovima i blagoslovima bez straha išli u rat, na time i u smrt. Kada je položio život na oltar domovine, grob je šehida i pali gore, razlika. Slijedno tome, moglo bi se reći da je prema stajalištu jednog njemačkog sociologa religije, da gledajući povijest religija, između religije i rata nema nikog proturječja. Odnosno, moglo bi se reći da su sukobe i ratove nije moguće voditi bez religije i njezine legitimacije, kao izazivanje mržnije prema drugome drugšine. Rat je jedan od oblika religijskog rituala, da se pogleda na koji se način želi to iskazati. Međutim, moram isto tako reći, da je neprijeborna činjenica da su religije sveopće ljudsko dobro. One su nositeljice smisla i životne orijentacije. One nude opravdanje i utjehu za prezrpljenu nepravdu, a nude i nadu u bolji i sretniji život, makar i nakon smrti. One u sebi nose veliku moć opraštanja, pomirenja, zbližavanja, solidarnosti s drugima i drugčima. One zacijelo mogu postojati i razvijati se bez sijanja straha i mržnje, bez iniciranja sukoba i ratova i bez sudjelovanja u njima. One dakle nisu, odnosno ne bi trebale biti izvorište društvenih zala, počevši od ratova do osobnog siromaštva. I evo sada jednog prijedloga, to sam predložio također, kad sam bio nedavno na jednom skupu na Katoličkom bogoslovnom fakultetu Sarajeva. Je li moguće da se sastanu najviši predstavnici islamske vjerske zajednice, katoličke crkve i srpske pravoslavne crkve, oni da se sastanu, ne političari, i da kažu, mi bismo željeli Bosnu i Hercegovinu ovakvu u kojemu naši vjernici mogu iskazivati, prakticirati svoje vjere. Je li to moguće? Bojim se da nije. Dakle, da s te strane mi imamo, jer uvijek se pojavljuje se uvijek kad se ide prema političarama, nemoj iznevjeriti nacionalne interese. Daj nam čuvaj to, daj nam čuvaj da mi Bošnjaci nismo, daj nam čuvaj da mi nismo Hrvati, daj nam čuvaj da mi nismo Srbi ugroženi, tako dalje i tako dalje. Dakle, tu jednu odgovornost, jednu mogućnost religije da se nešto uradi, smatram da je to tako. I sad da se vratimo na onaj dio kad je u pitanju misionari. Međutim, pošto na ovom svijetu ne postoji, dakle, višak ljudi,
postoji, dakle, točno određen i ograničen broj ljudi, zato toga predobivanje novih članova veoma često ide na štetu one druge suparničke religije. I teško je se otjeti dojmu da u takvoj, pod navodnicima, tržišnoj utakmici religija, koje će više dobiti, danas religije postaju, postoje jedan bit, da tako kažemo, poduzeća, kako dobiti nove članove, od njih kako dobiti novac, kako dalje raditi, tako dalje. I tu možemo vidjeti da se onda nema iskrene međureligijske ljubavi. Mi možemo govoriti o dijalogu među religijama, ali mora se poći od toga uistinu da su u tom jednom dijelu religije određene da netrpeljivosti, takmičenja. I neprestano slušamo brojke koji tu ima više, gdje se pojavljuju i tako dalje i tako dalje. Vidjeli su Republike Hrvatskoj sada na popisu pučanstva koji je bio, kada se govorilo koliki je povišenje broja muslimana u Hrvatskoj, a koliki je pad broja katolika u tom. I sad se postavlja pitanje, dakle, pozitivni broj ljudi, kako je došlo do povišenja broja muslimana, a kako je to došlo do smanjenja broja katolika? Gdje su otišli, gdje su se razbili, kako su nestali? I, dakle, to su pitanja koja se uvijek preko brojki postavlja i što bi trebalo dalje biti. Dakle, jednostavno, uvijek na širenje nečega što dolazi sam. Ovdje neću ulaziti u diskusiju, sporenje i tako dalje. Teza koju je ovdje iskazao uvaženi akademik Mukić. Ja sam se bavio tim temama, dakle, procesom islamizacije. Ne može se braniti, dakle, nijedna religija, nijedni vojni pohodi, svi su vojni pohodi vođeni u suradnju religija. Da nije bilo prisilne islamizacije. Tetovirane ruke, kršćanki ili načina kako se obraniti da ne budu muslimanke, te tetovirane ruke nosi moja mama, iako kao jedan slijed, kao jedan identitet koji tu postoji, ne može se braniti. Dakle, moramo poći od toga da nema ni jedne religije, nijednog vojnog pohoda i tako dalje, koja gdje nije bilo prisilne. Ja ne mogu braniti činjenicu da nije bio genocid koji su napravili kršćani dolazili u Južnu Ameriku. Dolazili u Ameriku kad su istrijebili sve koji su tamo bili da bi od danas u Južnoj Americi kao kršćanstvo zemlji i tako dalje. Isto tako kad je u pitanju Europa. Niko, dakle, Ustav, Europski Ustav u svojoj preambuli ne daje nigdje naznaku da je isključivo Europska se unija temelji na kršćanskoj tradiciji. To bi bilo čitavi sporovi dan danas. I se želi kazati da Europa nije samo kršćanska. Dakle, da ona ima svoju i islamsku, ima svoju, dakle, i germansku i drugu prošlost na kojoj se treba uraditi. Još minut imate. Odmah ću da počnem. Dakle, i sad posebno sam se onda ovdje obradio kad je u pitanju sekularna država. Dakle, postoji nekoliko oblika u Europi kako se određuju odnosi države i religije. Na primjer, u Francuskoj, Irskoj, Belgiji, Nizozemskoj imamo strogu vezanost države i crkve. Zatim imamo ugovorni, takozvani sekularizam koji imamo, na primjer, u Hrvatskoj i Njemačkoj, gdje se slabaju posebni ugovori sa određenim vjerskim zajednicama. Vidite da je bilo puno govora u Hrvatskoj o tome zašto su sklopljeni ugovori sa Vatikanom, Hrvatske države, međutim, nijedna od vjerskih zajednica se nije pred toga pobunula. Zašto? Da su sklopili isti ugovori sa državom. I ja primjer, svima dobro dođu, imaju određeni, dakle, novčani iznose. Imamo posebne oblike državne crkve, kao u Norveškoj, Danskoj, Velikoj Britaniji, gdje su državni poglavari, jedno poglavari državne crkve. Naravno, tu postoji također i određene rješavanja prema drugim religijima. Dakle, jednostavno bih želio zapravo kazati da sadašnji govor o islamofobiji, koji se govori i stalno se ide prema tome Europi. Međutim, postavlja se pitanje odakle islamofobija u Bosni i Hercegovini. O tome je Rinaset, dakle, 2012. godine izdao posebno saopćenje o tome o islamofobiji u Bosni i Hercegovini. Dakle, ne možemo govoriti o islamofobiji kao strahu od nadolazećih muslimana koji dolaze iz drugih kulturnih i geografskih područja. Jer se postavlja pitanje, ako je posebno trebalo biti studija o tome, što je to što se u jednom mjestu gdje muslimani uopće nisu doseljenici, nisu autohtoni narod, kao i Bosni i Hercegovini, kao što su to i Hrvati i Srbi,
odakle sada proizlaze, gdje su sada izvori svega toga, je li to ona, dakle, tradicija, koju sam također ovdje spominjao, gustavskih pjesama koja se prenašala u jednom određenom segmentu da bi došla do danas, i posebno koja je eskalirala u ratu 1991-1995. Godina i koja je dalje pohranjivana i danas se dalje hrani na različitim načinima, političkim djelovanjima, i ono što jest važno, gdje se vjerske zajednice postavljaju kao glavni nositelji nacionalnog identiteta. Dakle, moj stav je da država Bosna i Hercegovina treba biti sekularna država u kojoj svi građani trebaju imati jednaka, dakle, vjerska prava, i onoga momenta ako se želi graditi država i društvo na temelju nauka, neke od religija, tu ne može biti onda mira, niti može biti spada. Evo, toliko. Hvala. Zahvaljujemo prof. dr. Markešiću na ovom njegovom izlaganju. Evo, ja bih želio ispred naučnog odbora ove konferencije zahvaliti prof. Markešiću na tome što je prihvatio da učestvuje. Naučni odbor je inače kontaktirao i druge kršćane, odnosno hrišćane ili profesore univerzitetske, ali tako, iz okruženja našeg, i ponudio im priliku da dođu na ovu konferenciju. Neki su to opravdavali, ne mogu zauzeti tu, da neki su otvoreno kazali, pa ovo je skup gdje su dominantno muslimani. Sada ne spominjem jedan i ne želimo zbog toga da budem ja jedan ili las dvojica samo. Uvaženi profesor Ivan Markešić je prihvatio spremno da dođe na ovaj skup, i zato mu zahvaljujemo.